Sačuvao je Dubrovnik u svojih zidinah staro gostoljublje, a pokraj toga mnoge samo sebi vlastne originale, čudake, nastrance, kojim ćeš podobnih zabadava tražiti po inome svijetu. Malne, svaki naobraženi Dubrovčanin imade svoje osobite nazore i načela glede potrebe i načina života. Često puta naiđeš na čovjeka koji ne mari za nikoga izvan sebe. Uz takove muškarce, kakove da su žene. Težak je na ovo pitanje odgovor za čovjeka putnika kojemu ne dotječe vremena da se unori u razmatranja obiteljskoga, osobito ženskoga života. Znamo da žene uopće imadu više tanka čuvstva, a kad ikad i više strasti, uznesenja i požrtvovanja nego li muževi. Ja bih rekao da se to navlastito od Dubrovčankah ustvrditi može. U staro doba bješe priprosto monastirsko odgojivanje dubrovačkih žena jedini čuvar čestitoga obiteljskoga života, narodnoga jezika, narodnih običaja, pripovjedaka, pjesama, poslovica itd. Ali jur u ono doba odlikovahu se mnoge žene svojim izvanrednim umom i uzletom čustva i misli. Tko se ne mora diviti, na primjer, Cvijeti Žužorićevoj? Tko se ne sjeća iz književne povijesti dubrovačke Nikolete Rastićeve, Julije i Sperancije Bunićeve, Marije Gundulićeve, Margarite Menčetićeve, Marije Fačende, Lukrecije Bogašinove, Katarine Sorkočevićeve, Pavle Beterove, matere slavnoga Ruđera Boškovića, i ovoga sestre Anke Boškovićeve i tako dalje. Ovakove žene ne mogoše ostati bez zamašaja za sav javni i osebni život dubrovački. Iza silnoga pokreta Franceske republike, koji je svojim i novim i nazori životnih načela malo ne svu Europu poplavio, preobrazi se da kako i život ove republike dubrovačke u koječem, osobito što se žena tiče. Te valjda nije bez razloga pohrvaćeni Frančez Marko Brujerović Derivo koncem prošloga vijeka započeo jednu od svojih satira ovako. Ti, koji dni traješ i noći knjige promećuć, pomnjivo tražeći slovinskog naroda slave, bil uzrok men po sreći dokazati znao. S pivnice, jer svako do glasovita pregata, slavne bi se slatko hrvatske odreko starine, jer čupah od župskijeh do najponosnije vladike stidi se svak jezin slovinski čisto govorit. Jedva smije u gradu kod načvih haljine Peruć popijevku izustit godišnica, bez da riječim već inostranim neg našim složena bude. Što bi se da oživi tomu oni čudio Dinko, naške pojeć pjesni, koji jest me oteo smrti? To se ne bi lijevom prikrstio Gundula, čujuć da nije za rodnog pisao Dubrovnika, već da hoće se za Osmana istomačit, tražiti tuđe meštre, ko za Eneidu i grčkog Ilijadu Omera. Ova pokvarenost jezika hrvatskoga, napojena riječmi talijanskimi i duhom talijanskim, ova smjesa života i običaja starodubrovačkih s novoeuropskimi, a ponajviše talijanskimi, opaža se i danas kod žena u Dubrovniku u viših i nižih slojevih pučanstva.